Pa gledajte, to nema veze sa nama, to je stvar između Rusije i Srbije. Srbija, kao i sve zemlje u ovakvim okolnostima, mora dobro paziti čiju stranu bira, čiju stranu drži. Ako ima ambicije ići prema Europskoj uniji, mora se znati gdje je. Ne može se, ovo nije vrijeme za sjedenje dvije stolice.